Poštovane dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam. Kao što vidite, nastavljamo sa održavanjem tiskovnih konferencija nakon što Ustavni sud donese neke važne odluke koje su od interesa za javnost. Ocijenili smo da ova je. Dakle, u postupku nadzora nad ustavnošću i zakonitošću izbora, Ustavni sud je na današnjoj sjednici, polazeći od svojih općih nadzornih ovlasti, objavio sljedeće priopćenje i upozorenje. Sudionicima izbora održanih dana 17. travnja 2024. godine. Dakle, upozorenjem od 18. ožujka 2024. godine, Ustavni sud Republike Hrvatske pravodobno je upozorio predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, da njegovo kandidiranje na listi bilo koje političke stranke ili nezavisne liste za izbor zastupnika u Hrvatski sabor, te isticanje njega kao kandidata za predsjednika Vlade Republike Hrvatske je nespojivo s ustavnim položajem i ovlastima predsjednika Republike te načelom diobe vlasti. Predsjednik Republike upozoren je da mora odmah podnijeti ostavku predsjedniku Ustavnog suda ako za vrijeme obnašanja dužnosti predsjednika Republike se kandidira za izbor zastupnika u Hrvatski sabor ili nastupa u javnosti kao budući kandidat za predsjednika Vlade. Ustavni sud pozvao je predsjednika Republike i političku stranku Socijaldemokratsku partiju Hrvatske, SDP, da uvažavajući stajalište iz upozorenja od 18. ožujka, odmah prestanu s aktivnostima koje su suprotne Ustavu, a Državno izborno povjerenstvo da sukladno svojim ovlastima osigura održavanje izbornog procesa u skladu sa Ustavom, zakonima i njihovim obvezatnim uputama. Ustavni sud naglasio je da će cijeli proces parlamentarnih izbora od njihovog raspisivanja pa do proteka roka iz članka 90, a u vezi sa člankom 88 Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, biti pod strogim nadzorom Ustavnog suda, te je upozorio na posljedice propisane člankom 89 Ustavnog zakona. Ustavni sud primjećuje da je 20. ožujka 2024. godine Državno izborno povjerenstvo u vezi s javnim istupima predsjednika Republike u kojem je pozvalo, izdalo je, dakle, priopćenje u kojem pozvalo predsjednika Republike da se prilikom svojih medijskih istupa suzdrži od direktnog sudjelovanja u političkoj izbornoj promidžbi na strani bilo kojeg izbornog sudionika, odnosno koalicije. Državno izborno povjerenstvo također je pozvalo sve sudionike izbornog postupka da već od njegove prve faze vode računa o odredbama izbornog zakona, obvezatnim uputama Državnog izbornog povjerenstva kao i stajalištima Ustavnog suda. Ustavni sud utvrđuje da je politička stranka Socijaldemokratska partija Hrvatske SDP postupala po upozorenju Ustavnog suda od 18. ožujka 2024. godine. Međutim, predsjednik Republike i nakon početka izborne kampanje, sve do njezinog završetka, više je puta javno izjavio da neće poštivati upozorenje od 18. ožujka i kontinuirano ga je kršio svojim višekratno izrijekom ponavljenim izjavama da on jest u kampanji i to kao budući predsjednik Vlade, prezentirajući pri tome politički program i članove svoje buduće Vlade. Dakle, iako nije podnio ostavku na dužnost predsjednika Republike Hrvatske, nastupao je kao kandidat za budućeg predsjednika Vlade. Takvim izjavama i postupanjem predsjednik Republike ne samo da nije poštivao upozorenja Ustavnog suda od 18. ožujka 2024. godine, već se je stavio u položaj sudionika u parlamentarnim izborima u smislu članka 89 Ustavnog zakona, što on po svom ustavnom položaju dok je predsjednik Republike Hrvatske ne može biti. Ustavni položaj predsjednika Republike nespojiv je s položajem sudionika u izborima za Hrvatski sabor. Ustavni sud ističe da su izborni postupci uvijek najvažniji test privrženosti istinskoj političkoj demokraciji koja je utjelovljena u Ustavu. Tijekom cjelokupne izborne kampanje predsjednik Republike postupa je suprotno članku 5 stavku 2 Ustava prema kojem svatko se dužan držati Ustava i prava i poštivati pravni poredak Republike Hrvatske, te je doveo u pitanje vladavinu prava i demokratski višestranački sustav kao najviše vrednote Ustava. Ustavni sud naglašava
da predsjednik Republike prije preuzimanja dužnosti pred predsjednikom Ustavnog suda polaže prisegu kojom se obvezuje na vjernost Ustavu. Ustavni sud ponovo podsjeća da odgovornost za pravne posljedice ustavno-pravno neprihvatljivih odluka snose njihovi donositelji. Stoga, polazeći od svojih ustavnih ovlasti u postupku nadzora nad ustavnošću i zakonitošću izbora, kao i svojih općih nadzornih ovlasti kao čuvara Ustava, Ustavni sud utvrđuje da se svojim izjavama i ponašanjem predsjednik Republike, a da prethodno, u skladu s upozorenjem od 18. ožujka, nije podnio ostavku na dužnost predsjednika Republike, doveo u poziciju da ne može biti ni mandatar za sastav buduće vlade, niti predsjednik vlade. Ustavni sud podsjeća da u skladu sa člankom 98. stavku 3. Ustava, predsjednik Republike povjerava mandat za sastavljanje vladi osobi koja na temelju raspodjele zastupničkih mjesta u Hrvatskom saboru i obavljenih konzultacija uživa povjerenje većine svih zastupnika. Stoga je očito da predsjednik Republike ne može istodobno biti i kandidat za mandatara za sastav vlade, jer se te dvije pozicije međusobno isključuju. Svako drugačije tumačenje ugrožava višestranački parlamentarni demokratski poredak i vladavinu prava. Polazeći od navedenog, Ustavni sud upozorava sve sudionike izbora održanih 17. travnja 2024. godine da pri predlaganju budućeg mandatara za sastav vlade moraju biti svjesni te činjenice. Ustavni sud o tome će po potrebi donijeti posebnu odluku. Ustavni sud nakon upozorenja od 18. ožujka 2024. godine do održavanja parlamentarnih izbora nije želio novim upozorenjima ili priopćenjima utjecati na volju birača. Stoga naglašava da ovim priopćenjem i upozorenjem, neovisno o ustavno-pravno neprihvatljivom postupanju predsjednika Republike Hrvatske, te nepoštivanju upozorenja od 18. ožujka 24. godine, ne dovodi u pitanje volju birača izraženu na izborima održanim 17. travnja 24. godine. Dame i gospodo, ovo priopćenje i upozorenje Ustavni sud je donio na današnjoj sjednici na kojoj je bilo nazočno 12 sutkinja i sudaca. 9 sudaca glasalo je za, 3 su bili protiv, suci Abramović, sutkinja Kušan i sudac Selanec, a sutkinja Ingrid Antičević-Marinović bila je odsutna. Evo ga, hvala vam lijepa, ja sam otvoren za vaša pitanja, molim vas samo da se predstavite.